Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, prvašice i prvaši, evo, Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa donijelo je odluku da je bivši ministar obrane i potpredsjednik vlade Damir Krstičević povrijedio odredbe zakona o sprječavanju sukoba interesa jer nije opravdao nesklad u svojoj imovinskoj kartici. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa ne može mu ništa jer više nije dužnosnik u Hrvatskoj. On je propustio prijaviti nekretnine u svom vlasništvu. A sad čujte ovo. Riječ je o dva stana, a on je rekao da je on to dobio na korištenje od MORH-a. A to nije bila istina. Rekao je za jedan stan, a u stvari bila su dva stana. Dva stana u centru Zagreba koje je on kupio, ta dva stana za 136.000 kuna, točno 136.176 kuna. Dva stana od 160 kvadrata. Jedan stan 112 kvadrata, a drugi stan 50 kvadrata. On je od države te stanove kupio, a država je te stanove kupila za 2,2 milijuna kuna. Za 2,2 milijuna kuna, a onda prodala Krstičeviću za 136 tisuća kuna. Kakva je to pljačka? To dobivaju samo oni koji su s HDZ, koji su na njihovim visokim pozicijama. Nije on jedini, znam ja za još takve koji su tako dobili. Dobili su da za kutiju šibica kupe stanove u Zagrebu od države. Taj Damir Krstičević 91. godine nije bio na hrvatskoj strani, bio je na JNA srpskoj strani, dok smo se mi borili protiv njih. A onda je kasnije prešao na našu stranu. Ali takvi koji su bili protiv nas, koji su protiv Hrvatske, takvi vladaju Hrvatsku. Zajedno sa strankom ratnog zločinca četnika Gorana Hadžića, SDSS-om i Miloradom Pupovcem. Dajte si, zamislite, da li vi možete kupiti 160 kvadrata za 136 tisuća kuna. Kakve su to privilegije? Kakve su to privilegije hrvatski narode? A hrvatski narod neka umire od gladi. Neka ga se pljačka. Neka ga se uništava. Ta ista mafija na vlasti koja je to njemu omogućila da prvo država kupi za 2,2 miliona kuna, a onda proda za 136 tisuća kuna. To je pljačka, to je prevara. Što ćeš sad reći, Damire Krstičeviću? Gdje su branitelji? Na socijalnoj pomoći. Ne na mirovinama, na socijalnoj pomoći. A ti 160 kvadrata dobiš za 136 tisuća kuna. Sad si zamislite da on taj stan proda, koji je spojio dva stana u jedan stan. Koliko će se on obogatiti, koliko će on dobiti novaca, koje nije zaslužio.
nije zaslužio. A dok se sjetimo da ima i u Žaborićima ovdje kraj Šibenika kuću, oni su puni ko brod zato što su nas opljačkali hrvatski narode. Opljačkali su nas, a hrvatski narod šuti, hrvatski narod se boji. Dokad? Na izbore moramo izlaziti i moramo ih kazniti. Jer ako se na izbore ne izlazi, pomaže se njima da nas dalje pljačkaju. Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, Hrvatska nije slobodna. Oslobodimo Hrvatsku, bez borbe nema slobode. Bog i Hrvati za dom spremni.